Naša današnja gošća je Jelena Tešija iz Gonga, s kojom ćemo razgovarati o izborima u digitalno doba. Jelena, dobrodošla. Hvala. Evo, reci nam, koje su opasnosti u digitalno doba kada se osvrćemo konkretno na izbore za Europski parlament? Pa, mi u Gongu smo ove godine napravili neku procjenu rizika i na temelju jedne konferencije i ekspertnog foruma koju smo održale u veljači. I zapravo smo shvatile da su to neka četiri područja. Prvi rizik koji smo detektirale je to što su tijela javne vlasti u Hrvatskoj u potpunosti nekoordinirana oko pitanja kibernetičke sigurnosti. Drugi detektirani rizik odnosi se na potencijalno krivo reguliranje medija i društvenih mreža koje može biti ili nedostatno ili pretjerano i tome slično, pa su neke preporuke išle u smjeru da se sve što se radi vezano uz regulaciju društvenih mreža i medija za izbore radi u suradnji sa relevantnim stručnjakinjama i stručnjacima. Treći detektirani rizik je zapravo netransparentnost političkih oglasa na društvenim mrežama poput Facebooka. I četvrti je potencijalne prijetnje osobnim podacima, to je zaštiti osobnih podataka birača i biračica kako bi se utjecalo na rezultat izbora. Evo, spomenula si i nešto oko oglašavanja na društvenim mrežama, pa koja je razlika između klasičnih političkih oglasa i oglasa na društvenim mrežama? Pa prije svega, oglase na društvenim mrežama se daje sve više i više novca. Dakle, novci u kampanjama, znači iznos koji se daje za oglašavanje na društvenim mrežama raste. I problem s cijelom pričom je što je taj dio u većini zemalja, pa tako i u Hrvatskoj, u potpunosti nereguliran. Razlika između običnog i ovog oglašavanja je i u tom mikrotargetiranju. Uh-huh. Vi doslovce, kad imate plakate ili televizijsko oglašavanje, ne možete toliko dobro birati svoju publiku koliko možete kad targetirate određene skupine točno na Facebooku, a onda je tu, recimo, vrlo velika opasnost od širenja dezinformacija koje se teško mogu provjeriti, zato što ih vidi samo određena skupina koja i onako ima određena uvjerenja i to onda može biti problematično. I ide se negdje u smjeru da se te stvari spriječe, rade se neki mikrokoraci, ali zapravo je cijelo to područje i dalje dosta mutno. Uh-huh. Pa što bi onda trebalo zapravo napraviti da, konkretno ako pričamo o izborima za Europski parlament, da oni budu transparentni što se tiče zapravo oglašavanja na društvenim mrežama? Pa bojimo se da je za ove izbore kasno, zato što se stvari nisu počele raditi na vrijeme. Međutim, inzistiramo na nekim stvarima koje zahtijevamo od Državnog izbornog povjerenstva. A to su da proaktivnije krenu u stvari. Dakle, da prije svega kontaktiraju Facebook, da ga informiraju o stvarima kao što su da je zabranjeno financiranje u Hrvatskoj iz inozemstva, pa da se to onda primijeni na Facebook, da prate galeriju oglasa Facebooka, da prate neke druge alate, da rade usporedbe s financijskim izvještajima stranaka, da od stranaka zahtijevaju da imaju specifično odjeljene stvari, dakle, da kažu točno koliko su dali novca za društvene mreže. I zadnja stvar koja je da pruže strankama priliku da svoje informacije o prihodima, rashodima, pa tako i oglašavanje na Facebooku, daju u novoj aplikaciji putem koje će onda biti rezultati usporedivi. Evo, nadam se da će DIP poslušati. Rekli su da da. Eto ga, dobre vijesti. To je bilo sve od Jelene. To je to.